Čim je povrijeđen poslovnik? Povrijeđen članak 238. Jer kolegica Jurić-Tinjičev, ja bih vama vjerovao kad bi ovaj zakon definirao kvote, kad bi definirao određene države iz kojih možemo voziti radnu snagu i kad bi definirao deficitarne zanimanje na kojima ti radnici mogu raditi. Hvala, povlačim povredu poslovnika. Gotovi, već ste dobili opomenu. Vraćamo se na dodatno obrazloženje predlagača, to je potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova. Oprostite, želite li stanku da imamo 10 minuta ili ne? Da. Ok, onda ćemo imati, sad je 9.44, u 10.54 ćemo nastaviti. Prvi gledatelji, hvala Isus, Bog Isus Krist, put istine i života. Evo, vrlo kratki video, vrlo zanimljiv iz Hrvatskog sabora, 24.10.2024. godine. Reiner, HDZ, pripada vladajućima Hrvatska demokratska zajednica, saborski zastupnik HDZ i potpredsjednik Hrvatskog sabora, evo Kujundžić, htio nešto reći, ne može, opomena u pola. Bez zadržavanja opomena i onda pauza. Pauza i nakon pauze će biti opet opomene i tako dalje. I Hrvatska propada. Nažalost, to je tako. Ovdje se dijele opomene. Sabora država propada. Zanimljivo. Pozdrav.